Taman kad smo se naviknuli na lijepo vrijeme, proljetno, evo snijega. Bome nije padao sigurno mjesec dana, možda i malo jače, negdje početkom drugog mjeseca. Evo, počeo je padat prije nekih možda sat vremena. I već se hvata, nema tu. Evo, otočac se i ne vidi, sad je u magli. A baš smo se lijepo navikli na ono sunčano, toplo, lijepo vrijeme. I evo snijega. Uvijek iznenadi nekako u 3. mjesecu. Tako i lani. Mislim 23.3. isto padao. Evo Vivoški slap. Baš lijepa atmosfera, snijeg pada. Iako malo ko voli snijeg baš u 3. mjesecu. Bar ja ne volim. Više mi nekako paše 12. 1. 2. Moj čuvar Ari. Igralište srednje škole u Otočcu. Gradski park. Bome se ovaj snijeg baš brzo hvata. Evo, baš se ulovio već.